Novo parkiralište kod Vukovarskog vodotornja broji 70 mjesta za osobna vozila, 4 za osobe s invaliditetom, te isto toliko za autobuse, kao i 2 parkirna mjesta s pripremom za punjenje električnih vozila. Vrijednost izvedenih radova iznosi nešto manje od 1,9 milijuna kuna. Kojeg je investitor zapravo grad Vukovar, izvođač radova je bila gradska tvrtka Komunalac. Na investiciju smo se odlučili naprosto iz razloga što smo osjetili veliku posjećenost i promjenu u prostoru koji je sam objekt i otvaranje vodotornja prouzrokovao na neki način, tako da se javila potreba za izgradnjom jednog ovakvog velikog parkirališta. Nastavak je to ulaganja u komunalnu infrastrukturu, ali i u pojedine gradske četvrti, kao u ovom slučaju Mitnice, napomenuo je gradonačelnik Penava. Osim parkirališta, ovim je projektom obuhvaćena i izgradnja novog nogostupa i javne rasvjete. Po pitanju naplate parkinga ćemo uskoro donijeti odluku, s obzirom da je grad Vukovar investitor ovog projekta i s obzirom da je osnovna primjena ovoga parkinga je da dolaze, odnosno posjetitelji Vukovarskog vodotornja, sukladno tome ćemo uskoro donijeti odluku. A po pitanju problematike parkirnih mjesta u samome središtu grada, pročelnik Upravnog odjela za komunalno gospodarstvo i graditeljstvo Dražen Čulik pojasnio je kako grad Vukovar ima u planu prenamijeniti područje stare tržnice. Izgradnju jedne podzemne, odnosno polupodzemne i nadzemne garaže koja će biti u namjeni za parkiranje u užem centru grada. Međutim, to je zahtjevan postupak i same dokumentacije i rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, te ćemo za prvu ruku kao privremeno rješenje prenamijeniti postojeću staru tržnicu koja je bila, prostor postojeće stare tržnice, u parkirališni prostor koji će biti privremeno rješenje. Spomenuta prenamjena prostora stare tržnice u parkiralište će se provesti u skorije vrijeme, odnosno u prvoj polovici 2022. godine.